Nedjelja muke gospodnje, kršćanski blagdan koji se slavi nedjelju prije Uskrsa. S njom započinje veliki ili sveti tjedan kada kroz 8 dana slavimo najveće tajne kršćanstva, Isusovu smrt, pokop i uskrsnuće. Na današnji dan sjećamo se Isusovog ulaska u Jeruzalem, ali i njegove muke koja je uslijedila nakon toga. Kada je ulazio u sveti grad, narod ga je dočekao s maslinovim i palminim granama. U spomen na to današnja se nedjelja naziva cvjetnicom. Stoga je u župi Duha Svetoga proslava cvjetnice počela povorkom djece koja je nosila blagoslovljeno cvijeće. Mislim da je simbolika cvijeća, proljeća, novog života sasvim razumljiva, a što je najbitnije, blagosivamo to cvijeće da bi ono bilo na spomen i poticaj nama svima da je zajedništvo s Kristom život, a ne umiranje. Dakle, nije u jesen nego u proljeće kada se sve budi i kada sve cvjeta. Iako su vjernici na blagoslov nosili razno cvijeće, najviše je ipak bilo maslinovih grančica. Nekada je to bilo ove naše obične cvijeće koje smo imali, ali evo sad polako, što je meni jako drago, ulazi pojam masline. Opet dvostruko. Maslina ima silnu simboliku, ona je simbol mira, simbol obilja, maslinovog ulja, dakle nešto vrijedno. A s druge strane, barem u odnosu između ove župe i onih župa odakle mi dobivamo konkretno iz Rovinja, je ta povezanost tog karitativnog djelovanja. Tako su vjernici kupnjom maslinovih grančica dobrovoljnim prilozima pomogli Caritasu u Rovinjskoj župi koja je grančice i poslala. Blagoslovljene se grančice nose kući kako bi vjernike podsjećala na Isusovu muku i uskrsnuće.